prenosi se Abdullah ibn Abasa da je rekao, kaže, ezani yunzeu minhu nurul iman. Zinalučar, znači kada čini, čin zinaluka, kaže yunzeu, kao da mu je oduzet, kao da mu je oduzeto svjetlo imana, kao da nema imana, nema svjetlo imana. O kakvom svjetlu ovdje riječi? Inače, i tu je tema za sebe, čak o tome treba držati predavanje. Mu'min zrači svjetlom imana. Mu'min ima nur. Ima nur. Njegov iman se čak i na njegovom licu vidi i osjeti. Zrači svjetlo. Za razliku od kafira i ono koji je u srcu kufr, izreč znači tama. I poznato onaj primjer koji navodi učenjaci kad upoređuju sunije i šije. Iz lica šija izbija šta? Tmina, mrak. I to je tačno. Ako se primijete, ako sretnete negdje šiju, pogledajte mu da ima nekako nešto tamno iz njega izviri. Pa se postavljam, otkud to? Što šija? Zar nije šija unutar umeta? Razilaženje ima oko doleme, je unutar umeta ili nije unutar umeta? Zato što kaže, ovo je pričao o toj temi, Ibn Temije pričao baš o ovoj temi. Kod momina nur vidiš na licu. Kod ovih naših stari dida i nana. Oni su u godinama, 70-80 godina. I kad vidiš lice, zbog ono vjere imana koji ima u sebi, nur izbija iz njih. Ljepota i pogledat. Za razliku od nemuslimana. Pogledajte stare babe i djedove kod nemuslimana. Znači, to nema života u sebi. To je groznica, to je strahota, prepadniš se od njih. To je činjenica. Analizirajte, gledajte. Strahota su njihove stare babe, prepadne su, to su horror filmovi. Dok od nanu vidiš 80. godina nur iz njih izbija, ljepota, nasmijana, lijepo je što ima nur, znači nur i svjetlo imana, ljepote imana u svojim srcu koji ima. I to je tačno, znači postoji taj nur koji spominje u šerijskim tekstovima. Spominje se nur da mumin treba imati nur nekakav, nur je svjetlo. Svjetlo koje mu daje ima njegov. Iz njegovog tijela treba da zrači svjetlo. To je tema za sebe, samo spominjem ovdje u kontekstu toga što Abdullah ibn Abbas spomenuo, znači da osoba koja radi veliki grijeh, on slučajno spomenuo osoba koja čini zinalog, iman koji mu se negira u tekstu hadisa, misli se da mu je nur otišao. Nesto mu nur, znači. Nur, znači svjetlo koje dolazi sa imanom, sa vjerom. A kaže Abu Hurajra u tumačenju ovih hadisa, kaže yunzeu minhu iman, da se oduzima od osobe koja čini neki od velikih grijeha, da se oduzima ili nestaje mu iman, kaže yakunu fawqahu kadhulla. Kaže, bude njegov iman iznad njega poput oblaka, kaže. Poput nekakvog oblaka koji se digao iz njega. Kaže, fe ida tabe ade ili, pa kad se pokaje, čini djelo krađe, zinaluka, ili pije alkohol, iman mu izađe. Kao da izađe blačići na njega hoda. Ono. Pa kad se on pokaje, vrati se, ojačamo iman, vrati se ta iman. Znači, ostavi to djelo, vrati mu se iman. Tako opisuju to stanje. Šta to znači u stvari da nema imana? Znači, toliko oslavi. Kod nas našim rijeskom rečeno, ono kaže, otišao mu iman u pete. Nestao mu iman. A to se često dešava vjernici. Vi znate, vjernik, kad ode na neka mjesta munkera, veliki grijeha koji se čine. Uzmimo kafane, diskoteke ili šta ja znam, neke pijace gdje pune džina, šeitana. Čovjek osjeti da mu je oslabio iman. Jako se ružno osjeća. I ono sam za sebe priznao, kaže, imam osjećaj da nema, otišao mi iman dole, skrut, na dno tijela, nema. Ne osjeća, znači, ljepotu i slast imana, toliko je ugrožen sredinom u kojoj se nalazi. U raznim stanjima. To je slično stanje ovdje koje se opisuje u hadisma. Znači, čak na mjesta gdje se čine veliki grijesi, koja su poznata po harama. Čovjek kad ode na ta mjesta osjeti da mu je iman se spustio, da mu je iman spao. Jedino sad nastaje problem koji? Kada neko ode na novotarska mjesta, pa mu iman raste. Kako je to u stanju? Da li je to bolesni iman, džahilski iman ili kako ga protumačiti? To je sad, jel to već ulazi u temu psihologije, pedagogije i tako dalje. Dobro.